Ispred sjevernog zida Dioklecijanove palače kapela je Svetoga Arnira, nadbiskupa i mučenika su zaštitnika grada Splita. Ovoga su splitskog nadbiskupa na Mostoru u Klancu pokraj Dubrave 4. kolovoza 1180. kamenovali Poljičani. Kasnije ga crkva proglašava blaženim i poziva 1444. Jurija Dalmatinca da izradi sarkofag i kapelu. Splićani su kapelicu Svetoga Arnira nepravedno zaboravili, a kako bi se ta nepravda ispravila, Splitska galerija umjetnina, pred kojom je i kapela, i ove godine angažirala umjetnicu da u njoj izradi jaslice. Reljefom nebeskih jaslica 1 izvedenih za specifične uvjete kapele Svetog Arnira u Splitu, Dijana Iva Sesartić nastavlja svoj preko 10 godina dug rad u interpretaciji motiva jaslica. Reljef je konceptualno posložen kao triptih, dugačak je oko 2 metra, širok 80-ak. Predstavlja onaj povijesni jasni prikaz svega onog što gotovo svaki stanovnik planete zna o događaju rođenja Isusa Krista. Dakle, tu su svjedoci samog rođenja, osim svete obitelji koja je u centru. Lijevo se nalaze 3 kralja koja predstavljaju plemstvo, desno su pastiri. Dakle, to su bili izravni svjedoci rođenja. U svom kiparskom opusu u glavi Dijana kaže kako je imala ovaj rad već godinama. Bilo je samo pitanje vremena kad će izaći vani. Umjetnica se ubraja u plejadu velikih imena hrvatskih umjetnika koji su izrađivali umjetničke jaslice. Ova prilika sada gdje se u ovoj značajnoj arheološkoj i povijesnoj kapeli pojavljuju jaslice je za mene kao kiparicu također bio veliki izazov, jer ovdje imam svog prethodnika koji je, dakle, reljef gore od Jurija Dalmatinca, koji je u svemu značajan za nas kipare, jer nam zapravo je jedan prethodnik i temelj svega što mi u kiparstvu promišljamo, razmišljamo, stvaramo. I dakle, htjela sam da, naravno, i taj prostor je trebalo u samo reljef ugoditi tako da on ničim ne odudara, da sa svem time korespondira. I na kraju krajeva u mojim promišljanjima to se sve iskupa dogodilo, lijepo se uklopilo. Triptih predstavlja potpunu kompoziciju događaja, pastire, kraljeve, životinje i biljke, a u njegovom je središtu postavljena sveta obitelj, posebno naglašena izvedbenim materijalom. Sveta je obitelj tako posložena u nekonvencionalnom kiparskom materijalu, ali složili bismo se jako efektnom. Radi se o posinčanoj mreži koja je zapravo jedan suvremeni moderni materijal u kiparskom izričaju. Zašto je to važno? Zato što ja nisam htjela da to bude adventska prigodna jedna prilika za iskazati nešto u tom sadržaju, nego upravo prilika onog došašća istinskog, vjerskog. Dakle, voljela bi da uz ova sva blještavila, svjetla, ponude, trgovanja, zapravo ljudi ovdje zastanu i doista u onom svom duhu, bilo vjernici ili ne, ugledaju jedan jasan likovni prikaz toga što se zapravo slavi u ovo vrijeme i što se iščekuje. Dakle, utjelovljenje Spasitelja, utjelovljenje Mesije, Boga. Prije nego li su došle u Split, ove su jaslice putovale Europom. A jedna od najznačajnijih stvari je bila da su bile izložene u sali Bramante u Rimu prigodom upravo ovakvih dana kada se u Rimu pojavi 101 jaslica iz cijelog svijeta. Dakle, to je bio jedan od meni najznačajnijih događaja kada sam zapravo bila pozvana od Etnografskog muzeja grada Zagreba i kustosa Barleka da predstavimo jadranske jaslice. Tek kada padne noć, ostvaruje se potpuni doživljaj ovoga dijela. Zahvaljujući bočnoj rasvjeti i kretanju promatrača, reljef stalno upija i propušta drugačiju količinu svjetlosti, što doprinosi iluziji žive pokretne slike. Svjetlost čini metalne mreže prozračnim i mekim, čime umjetnica naglašava zračenje nadnaravnosti i svetosti biblijskog događaja. Splitsku kapelicu Svetog Arnira, taj predivni sakralni arheološki ostatak u centru grada, ovaj će rad krasiti do blagdana Sveta Tri kralja.